Juli će mjesec. Bliži se 25. godišnjica od počinjenog genocida u Srebrenici. U skladu sa situacijom doći će se u ovaj grad na dženazu. Ono što ostaje mimo 11. jula uglavnom su puste srebreničke ulice. A povratnici žele da ovaj grad bude grad budućnosti u koji se mnogi žele vratiti. No, potrebno je stanovnicima ponuditi više i bolje. Mladen Grujičić je aktuelni načelnik općine. Hoće li ostati na toj funkciji ovisi o narednim izborima. Jedan je od onih koji negiraju genocid i dovodi u pitanje broj žrtava uklesana na kamenu memorijalnog centra u Potočarima. To je jedan od razloga zašto ga povratnici ne žele na ovoj funkciji. Više u prilogu. Da biste pojeli doner u Srebrenici, morate doći ovdje. Radnju je otvorio Mevlid iste godine kada se vratio iz Njemačke da živi u Srebrenici. Neposredno pred povratak iskoristio je svoja poznanstva s Turcima, koji su eksperti u pravljenju donera i koji su naučili tehnici pravljenja. Na promet se ne žali, iako je vrlo skroman u odnosu na one koji se ostvaruju u većim gradovima. Od svog grada živi skupa s porodicom, ne krije da je pomoć nadležnih oskudna. Pa pomoći ima, ali ne baš svima nama. Znači, ono bi bolje bilo da ima nekog malo više posticaja tog i da se ulaže malo više u taj povratak, da se vrati malo više naroda, jer ovdje stvarno Srebrenica je mrtav grad. Da je tako govori i podaci popisa stanovništva Bosne i Hercegovine iz 2013. godine. U ovome gradu u Podrinju prije rata živjelo je skoro 40.000 stanovnika. Međutim, popis iz 2013. godine pokazao je razmjere genocida, pa tako danas u Srebrenici živi 13.400 građana. I to većina njih su Bošnjaci. Ovaj mali broj građana želi neku novu, odnosno staru Srebrenicu. Žele razvoj i prosperitet, obnovu života, na čijem stvaranju rade godinama. Većina ne želi načelnika koji negira genocid, kao što to čini ovaj aktuelni. Treba stimulisati mlade da se zapošljavaju, otvarati radna mjesta, da ovdje žive, da ovdje rađaju djecu, da djeca ovdje idu u obdanište, odrastaju i da idu u školu. Srebrenica prije svega treba da vrati svoj stari sjaj, barem dobrim dijelom kakav je imala prije rata, da se njeno prije ratno stanovništvo vrati. Pa da vam kažem da bude normalan čovjek, dobar za narod. Srebrenica će biti lijepa i uvijek je bila, ja sam tu rođena bila. Pa treba mnogo što šta. Na prvom mjestu trebalo bi malo više radnih mjesta, malo više da se povede računa o ljudima koji žive na selu. Budućeg načelnika općine Srebrenica bez sumnje čeka mnogo posla. Ne samo ulaganje u odabrane projekte, nego podjednako za sve, ali prvenstveno razvoj ekonomije. 2000. godine za prvog načelnika općine Srebrenica izabran je Šefket Hafizović. Od tada pa sve do 2016. godine na prvoj poziciji općine Srebrenica bio je Bošnjak. Već te 2016. godine voljom većine birača na načelničku poziciju sjeda Mladen Grujičić, aktuelni načelnik općine Srebrenica. Kandidat i jedini zvanični kandidat za ovogodišnje lokalne izbore u Srebrenici za načelničku poziciju Alija Tabaković, a kako nezvanično saznajemo, njegov protukandidat bi mogao da bude upravo aktuelni načelnik Mladen Grujičić. Iz Srebrenice za Vijesti u 7, Dženeta Sarić-Kozić.